Možemo početi. Dobar dan svima, otvaram 40. sjednicu Gradskog vijeća grada Knina, pozdravljam načelnike i zamjenike, vas vijećnike i medije. Idemo sa prozivkom. Ivo Antonović, tu sam. Josip Bebek, Marijan Blažević, Marija Čurić, Maja Deguna, Veselin Đurić, Nikolina Griselj, Davor Ilić, Marina Krvavica, Robert Marić, Dragan Miličević, Goran Miljavac, Vedana Požlač, Marko Simovac, Marko Šeša je opravdao izostanak, Nerad Tisaj, Marin Tokmakće je opravdao izostanak, Marko Jesinović, znači ukupne nazočne 16. To statira da pričite 16 sjednica. Od 18 sjednica da imamo povodu. Idemo na usvajanje zapisnika sa 39. Idemo na usvajanje dnevnog reda. Zapisnika sa 39. sekcije Gradskog vijeća. Koje je imali ko kakvu primjedbu za zapisnika. Idemo na usvajanje. Ja bih da ovdje u grupom, pošto Robert nema tablicu. Ko je Robert? Pošto nam je samo jedne i dvije točke, pa bi ja to tako. Možemo tako. Ko je za? Šta je zapis? Ne zapis. Ko je za zapis? Protiv? Koji zapis? 39. sjednice Gradskog vijeća. To je zadnja sjednica. Da. A jeste imala šta pravo reći? Da, pitala sam. Nisam čula. Mogu sad reći? Prošlo je sve. Jeste za, protiv? Ko je za? Protiv su. Marija. Jeste u dvije ruku ko je za, jesu? Da. I protiv je Jelena Vina, ja sam suzdržan. U zapisniku usvojen sa koliko? 17 Idemo na usvajanje dnevnog reda. Tko je za ovakav dnevni red? Tko je protiv? Suzdržan. Znači zapisnik je usvojen sa 15 glasova za i 1 suzdržan i nitko protiv. Jedan suzdržan. Nego dnevni red, a sad mogla bi ja postati pitanje. Idemo na prvu točku dnevnog reda. Prijedlog odluka o izmjenama i dopunama odluka o uvjetima i poslovima raspolaganja nekretninama na području gospodarske zone Preparandije. Izvjestitelj Ivica Brčin. Dobar dan, pozdravljam sve vijećnice i vijećnike Gradskog vijeća grada Knina na čelu sa predsjednicom, pozdravljam gradonačelnika sa zamjenicima i zamjenicom, pozdravljam kolege i kolegice iz gradske uprave i predstavnike medija. Poštovane vijećnice i vijećnici, dakle pred vama je prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o uvjetima i postupku raspolaganja nekretninama na području gospodarske zone Preparandija. Gradsko vijeće grada Knina donijelo je dana 26. travnja 2012. godine odluku o uvjetima i postupku raspolaganja nekretninama na području gospodarske zone Preparandija. Ista odluka je 2. listopada 2013. godine imala jedne izmjene i dopune. U odnosu na dosadašnju odluku nadopunjuje se članak 4. Naime, u njemu je dodan novi stavak 4 koji propisuje što odluka o stjecanju, opterećenju ili otuđenju nekretnina te raspolaganju ostalom imovinom iz stavka 2 i 3 najmanje mora sadržavati, a ovim znači stavcima 2 i 3 je definirano kada odluku donosi gradonačelnik, odnosno gradsko vijeće ovisno o vrijednosti nekretnine. Nadalje, članak 6 je izmijenjen na način da su drugačije definirani rokovi koje kupac mora ispuniti za krajnje obavljanje djelatnosti, obzirom da u važećoj odluci su ti rokovi bili neracionalno postavljeni u smislu ishođenja potrebnih dozvola, zapošljavanja radnika i početka obavljanja djelatnosti,
što bi potencijalnim kupcima otežalo ispunjenje svih obveza definiranih odlukom. Nadalje je definirano da kupac ne može smanjivati broj novozaposlenih radnika najmanje 5 godina od dana zapošljavanja, osim u nekakvim izvanrednim okolnostima, kao što su loša gospodarska situacija, epidemija, viša sila i tako dalje. Evo, obzirom da se najveći dio izmjena odnosi na ovaj članak 6, iako ste dobili tekst važeće odluke u materijalima, ja ću samo ukratko skrenuti pozornost na ovo nekakve nelogičnosti i neracionalno postavljene rokove u toj važećoj odluki. Dakle, u članku 6 do sada je bilo propisano da kupac nekretnine je dužan na svom trošku u roku od 18 mjeseci računajući od dana sklapanja kupoprodajnog ugovora sukladno idejnom projektu za rekonstrukciju postojeće građevine ili izgradnju nove pribaviti urednu lokacijsku dozvolu, građevinsku dozvolu i potvrdu glavnog projekta za gradnju, provesti parcelaciju u katastarskom operatu i zemljišnim knjigama radi formiranja zasebne zemljišne čestice te započeti izgradnjom. Isto tako je definirano da je u roku od 18 mjeseci od dana sklapanja kupoprodajnog ugovora dužan izvršiti rekonstrukciju postojeće građevine ili izgradnju nove ako se radi nova građevina. A ono što je najviše problematično znači je odredba stavka 4 ovoga članka koja kaže da je kupac dužan u roku od 6 mjeseci opet od dana sklapanja kupoprodajnog ugovora primiti na rad i u rekonstruiranom izgrađenom objektu zaposliti radnike u broju kako je to određeno investicijskom programu. Dakle, iz važeće odluke proizlazi da investitor kada kupi nekakvu nekretninu ima 18 mjeseci od dana sklapanja ugovora za izradu kompletne projektne dokumentacije i ishođenje dozvola, a s druge strane znači 6 mjeseci isto tako od dana sklapanja ugovora da započne obavljanje djelatnosti i primi na rad radnike kako je to određeno u investicijskom planu, što je naravno nelogično i iz toga su razloga znači izmijenjeni stavci u ovome članku 6 na način da su rokovi definirani kako je navedeno u prijedlogu odluke. Sljedeća izmjena odnosi se na članak 7. On se izmijenio na način da se rokovi članka 6 mogu produžiti, ali ukupno produženje ne može biti duže od 18 mjeseci. I to ukoliko se ocijeni postojanje opravdanih razloga za to. Prvenstveno što je izdavanje potrebnih dozvola u nadležnosti drugih tijela, a onaj investitor koji kupi nekretninu nažalost na to ne može utjecati. Članak 10 stavak 1 i 3 mijenjaju se na način da se dodaje da kupac ne može otuđiti ili opteretiti nekretninu kao i opteretiti hipotekom iz stavka 2 članka 10 odluke bez suglasnosti gradonačelnika odnosno gradskog vijeća, ovisno opet o vrijednosti nekretnine, a kako bi se na taj način dodatno uvjetovalo ishođenje potrebne suglasnosti. U članku 12 pak u stavku 1 alineji 8 definirano što sve dokumentacija po javnom natječaju mora sadržavati, a ona je detaljno navedena u članku 15d važeće odluke. Isto tako je određeno da javni natječaj dodatno mora sadržavati uvjete iz članka 5, 6, 8, 9 i 10 odluke, a sve kako bi svi natjecatelji bili u potpunosti upoznati sa svim pravama i obvezama u odnosu na eventualno kupljenu nekretninu. Alinejom 23 propisano da ponuditelj dužan dostaviti izjavu prihvaćanja svih uvjeta javnog natječaja. Članak 19 stavak 1 mijenja se na način da odluku o najpovoljnijem ponuditelju na temelju prijedloga povjerenstva donosi gradonačelnik i to u roku od 30 dana. Ovo stoga što je člankom 48 stavkom 3, 2 i 3 Zakona o lokalnoj i područnoj regionalnoj samoupravi te člankom 33 stavkom 1 točka 7 statuta grada Knina propisana nadležnost gradonačelnika odnosno gradskog vijeća ovisno o vrijednosti nekretnine koja je predmet raspolaganja. Dakle, odluku o prodaji ili bilo kojem drugom raspolaganju nekretninom čija vrijednost prelazi ograničenja do koje gradonačelnik može samostalno raspolagati donosi gradsko vijeće. A kako je propisano člankom 4 ove odluke, sada dopunjen novim stavkom 4. Time je ispunjen uvjet iz navedenog zakona i statuta. Obzirom da je raspisivanje nejavnog natječaja u nadležnosti gradonačelnika, kao i da gradonačelnik imenuje povjerenstvo koje čini predsjednik i 4 člana, analogno primjenjujući odredbe Zakona o javnoj nabavi u kojem gradonačelnik donosi odluku o postupku javne nabave i sklapanje ugovora o javnoj nabavi, ako se iz proračuna jedinice ili drugog općeg akta, na primjer odluke o prodaji, jasno može utvrditi da je predstavničko tijelo suglasno s pojedinim otuđenjem i raspolaganjem nekretninama, predlaže se da i u ovakvim slučajevima odluku donosi gradonačelnik na prijedlog povjerenstva, obzirom da prethodne radnje utvrđivanje najpovoljnijeg ponuditelja koje provodi povjerenstvo. Obzirom da je dodavanje stavka 4 u članku 4 odluke predloženo što odluka o stjecanju, opterećenju ili otuđenju nekretnina te raspolaganju ostalom on mora sadržavati,
kako bi u slučajevima da gradsko vijeće donosi odluku o stjecaju, otuđenju i slično, znači kad se radi o nekretnini veće vrijednosti, kako bi gradsko vijeće bilo potpuno upoznato sa svim bitnim elementima raspolaganja određenom nekretninom, time se postiže volja i suglasnost gradskog vijeća za raspolaganje određenim nekretninama. Ako donošenje odluke odabir najpovoljnije ponude radi se samo o krajnjom provedbi odluke predstavničkog tijela, a nakon provedbe propisanog postupka javnog natječaja sve u cilju efikasnosti postupka. U prilog ovome navedenom govori i činjenica da je Ministarstvo uprave u svom odgovoru jednoj od jedinica lokalne samouprave, a u vezi raspolaganja nekretninama, u svom odgovoru 7. studenog 2013. godine među ostalim navelo da u slučaju raspolaganja imovinom veće vrijednosti volja gradskog vijeća mora biti nedvojbeno i jasno utvrđena općim aktom koje je donijelo, a gradonačelnik po prirodi svoje izvršne dužnosti ovlašten za poduzimanje svih potrebnih radnji. Pri čemu sve to mora proizlaziti iz adekvatne odluke gradskog vijeća. Sukladno sada dopunjenom članku 4 odluke, gradsko vijeće je to koje odlučuje hoće li grad raspolagati određenom nekretninom za koju namjenu, po kojoj cijeni. Evo ja za primjer mogu navesti analogiju recimo sa izgradnjom mrtvačnice. Znači, gradsko vijeće je usvojilo proračun u kojem je bila stavka za izgradnju mrtvačnice, na takav način dalo je suglasnost za financiranje tog projekta i na temelju toga gradonačelnik je sklopio ugovor za izvođenje radova na izgradnju mrtvačnice, iako se radi znači o projektu preko 2 milijuna kuna, a ne gradsko vijeće. To je otprilike izrečeno u ovim odredbama koje sam ja sad citirao. Zadnji članak koji se mijenja je članak 20 stavak 1 na način da se skraćuje rok za sklapanje kupoprodajnog ugovora na 30 dana kako je bilo navedeno u prvoj odluci, a iz razloga brzine realizacije investicijskih projekata i stavljanja u funkciju gospodarske zone te drugih razloga navedenih i kod članka 19 odluke. Stavak 3 mijenja se na način da u slučaju da odabrani ponuditelj ne pristupi odnosno ne sklopi kupoprodajni ugovor u određenom roku, znači u ovom roku 30 dana, gradonačelnik na prijedlog povjerenstva može izvršiti izbor sljedećeg najpovoljnijeg ponuditelja iz reda ostalih ponuditelja prijavljenih na javni natječaj uz uvjet da sljedeći ponuditelj prihvaća najvišu ponuđenu cijenu prvog ponuditelja. Ovo također iz razloga prethodno navedenih jer se radi samo o provedbi odluke predstavničkog tijela o raspolaganju nekretninama. Dakle, ovim izmjenama želi se omogućiti da potencijalni investitor, kako recimo imamo za objekt sada u Preparandiji koji nažalost godinama sve više propada, može realizirati i svoju investiciju, jer sadašnji rok od 6 mjeseci da bi on napravio projekte, ishodio dozvole, obnovio objekt, započeo s obavljanjem djelatnosti i zaposlio radnike jednostavno neracionalno. Znači nema šanse da se to provede u tako kratkom roku. Evo, ako ima kakvih pitanja, stojim na raspolaganju, nadam se da ćete prihvatiti ovaj prijedlog odluke. S obzirom da bi ovo trebala biti najkraća sjednica u ovom sazivu, neću dužiti, pa vas sve skupa lijepo pozdravljam. Dakle, samo imamo jednu točku. Neki koji su čitali materijale postavili su pitanje da li ima tu možda nekih stvari koje su sumnjive, da li se nekom pogoduje i tako dalje. Neću ulaziti u to će vrijeme pokazati. Pročelnik Brčina je spomenuo da su neke stvari nelogične, radi toga sam se javio. Pa nelogično je u ovoj točki 6 isto tako da se mijenja na način taj da onaj tko kupi nekretninu, a otpušta radnike u određenom roku, mora obavijestiti o tome gradu. Ne vidim smisla u tome, s obzirom da nema napisana nikakva konsekvenca, ako otpušta radnike, šta onda? Znači, to je samo ono što smo navikli, davanje na važnosti onima koji su na vlasti, pa da se njih mora obavijestiti, nema konsekvenci. Inače, ja bi se ovom prilikom htio zahvaliti pročelniku Brčini na svim izvješćima do sada kao i ovome. On stvarno radi svoj posao jako dobro, odlično, iz mog osobnog iskustva i od drugih ljudi. Što me potaklo isto tako da se javim, zato što je obrnuto proporcionalan kolegi koji sjedi do njega, pročelniku Nedoklanu. Znači, meni je to smiješno, sad kad gledam. Znači, gospodin Brčina se javlja na svaku točku, obrazlaže. Kolega Nedoklan je postavljen na mjesto pročelnika za financije i nije ni jedanput izlagao ništa oko financija, uvijek to radi dogradonačelnica Perić. Sad će Marko, vjerojatno predsjednici vijeća, sugerirati da je to van teme, pa nek to napravi, ali mi je, da, upravo to što sam rekao.
Ali mi je smiješno, znači ne znam zašto je taj čovjek izabran, dakle bar prošla pročelnica Merša, ona je svaki put izlagala sve vezano uz financije, on to nije ni jedanput napravio, zašto je izabran, zbog dobrog izgleda, ne znam, pitam se to. Eto, to je ono što sam htio reći, hvala lijepa. Na ovaj drugi dio pitanja mislim da nema smisla odgovarati. Posao pročelnika je da od recimo 100% posla pročelnika 0,001% je njegov posao izlagati nešto na vijeću i može bilo tko izlagati. Ja sam izlagao između ostalog umjesto mnogih pročelnika. Evo i sad Ivica je mislio odgovoriti na ovo pitanje i pa evo ja sam izašao. Znači nije bitno, može izlagati kogod hoće. Nije on izabran na to mjesto da bi bio dobar izlagač u gradskom vijeću. Što se tiče vašeg pitanja vezano uz ovo prvo aluzije da se tu radi o nekakvim podmetanjima, ja bih evo iskoristio priliku da izrazim svoje konačno zadovoljstvo da smo pronašli način da cjelokupnu poslovnu zonu Preparandija, ono što smo obećali na početku, da je stavimo u funkciju. Naime, prije kad smo došli tamo negdje 2017. onda u poslovnoj zoni imali smo 3 objekta koji su bili derutni, propadali su i dalje i gubili jako na vrijednosti i nije bilo nikakvog plana za njihovo saniranje. Mi smo osmislili način kako ih sanirati. 2 od tih objekata smo ubacili u intervencijski plan, pa je evo upravo svjedocite tamo da se velika ulaganja upravo odvijaju u poslovnoj zoni. Radi se 3 inkubatori u vrijednosti 12,2 milijuna kuna i u provedbi je upravo i projekt uređenja poduzetničkog centra u nekadašnjoj tvornici Kninjanka vrijednosti 33,3 milijuna kuna. Evo ekskluziva da jučer je došao i prijedlog ugovora za sufinanciranje tog projekta, pa eto s tim je riješeno i riješen je taj projekt. Sad treći od tih objekata je nekadašnja škola Preparandije u kojoj ja sam još prije sudjelovao mogu reći na više desetaka sastanaka na kojima se pokušavalo iznaći nekakvo rješenje za taj objekt, kako njega staviti u funkciju. Moram reći, mi smo odmah kad smo došli ovdje između ostaloga obećali da ćemo prezentirati potencijale ulaganja na području grada Knina vanjskim investitorima i domaćim investitorima ovo je jedna od takvih situacija. Konačno se i za taj objekt našao jedan investitor koji je spreman tu uložiti, pretpostavljamo, ogromna sredstva. Bilo je tu još interesa i ovaj natječaj koji će se raspisati, koliko god vama to bilo smiješno, nama nije smiješno, radi se o gospodarstvu grada Knina kao ključnom poslu, našem poslu je znači razvoj gospodarstva grada Knina. Nije u redu da se na tu temu nešto šalimo. Znači naš posao je da to razvijamo i mi to radimo. Ovaj objekt je vrlo velik, u jako derutnom stanju i čak je počeo urušavanje prije 10 godina, urušio se krov. Imali smo jednu procjenu vrijednosti tog objekta od prije 10 godina koja je bila na razini nekih 700.000 eura, kad je još imao krov, imao sve ploče, međutim on se urušio i sad je njemu vrijednost pala. Iskreno, da se mene pita, da zakon dozvoljava, ja bi to dao, ko će investirati u njega velike novce, zaposliti ljude ovdje domaće iz grada Knina i ja bi to osobno, ja bi to dao džabe, kogod hoće. Ali zakon propisuje tako, napravljena je procjena od ovlaštenog vještaka, sudskog vještaka i napravljena je procjena za taj objekt. Sad imamo priliku da taj objekt stavimo u funkciju. Evo, ova odluka je pred vama iz jednostavnog razloga što se u biti po onoj staroj odluci to nije moglo napraviti. Znači stara odluka je imala nekoliko nelogičnosti, a rezultat tih nelogičnosti je taj što sad imamo trenutno nekoliko sudskih postupaka, odnosno nekoliko spornih situacija tamo u poslovnoj zoni koje su nastale zbog nelogičnosti u toj odluci.
Da to izbjegnemo u budućnosti, jer ovdje se radi o stvarno velikom ulaganju, veliki objekt je u pitanju, da to izbjegnemo, mi smo išli u izmjene ove odluke. Ne znam, ja sam uspio odgovoriti ukratko. Dakle, ono što smo se kolega Mrnjavac i ja smijali je bilo što smo dobili sve osim odgovor na moje pitanje. Dakle, ja sam napravio isto stvar koji dogradonačelnik Čačić pričao o svemu i svačemu, ali sam ubacio bar pitanje unutra. Dakle, kad se spominju nelogičnosti, nelogično je da onaj tko zakupi prostor ili kupi prostor mora, ukoliko otpušta u određenom vremenu koje je propisano radnike, obavijestiti tome gradu. I zašto? Kad nema konsekvencije. Nije. To je bilo moje pitanje, na to niste odgovorili, ali ste pričali o svemu drugome i tako dalje i tako dalje. A smijali smo se zato što, znači ovo što sam ja rekao ranije za razliku između pročelnika, to vam je ista stvar kao što je kolega Marić na zadnjoj sjednici istaknuo, koja je nelogičnost u tome kako je radilo Čistoće zelenilo i kako je radilo komunalno poduzeće i na što su opravdanje za jedno i za drugo. Dakle, to su nelogičnosti. Ali podržat ćemo tu točku, pa nema dalje. Ja se ispričavam, duboko ispričavam što nisam u biti odgovorio na vaše pitanje, možda na način koji bi vama odgovarao. Znači, tu nema nikakvih nelogičnosti. Nama je cilj da poduzetnik koji dođe tamo da zapošljava ljude. Cilj nam je da on zadrži te ljude kad ih već zaposli. Znači, nije cilj da on napravi objekt pa ga, ne znam, mešetari s njim na tržištu. Cilj je da on zaposli ljude i to mora, to je njegova obveza po ovoj odluci i to je i prije bila ta odredba u toj odluci. On je morao zaposliti ljude i morao ih je držati određeno vrijeme. Sad, s jedne strane moramo uspostaviti ravnotežu između te obveze a i nekakvih tržišnih uvjeta. Zato i stoji tamo da, ne znam, može biti u slučaju da se pojavi, ne znam, COVID ili nekakva situacija da on ne može raditi, onda takva odredba ne vrijedi. Evo. Znači, cilj ovoga cijeloga nije da netko dođe tamo i na tome masno zaradi, nego da zaposli lokalno stanovništvo i da se radi, grad da se razvija. Ideja je s tim objektom da on napravi hotel i sa nekim konferencijskim kapacitetima unutra u kojima ćemo mi uspjeti razvijati konferencijski turizam. Evo. Ja se javim isto riječ. Oprostite. Dakle, ja ne znam mogu li biti jasniji od ovoga. Koji je smisao unošenja toga da se mora obavijesti grad ako ne stoji nikakva konsekvenca na to? Ja bih molio da mi pročelnik Brčin odgovori, jer vjerojatno što je naprijed puno bolje od dogradonačelnika. Hvala. Ja sam pretpostavio da se radi o nesporazumu. Ne znam, vijećniče Tisak, gdje ste vidjeli da se radi samo o obavještavanju. Znači, pretpostavljam da se radi o odredbi kupac broj novozaposlenih radnika ne smije smanjivati najmanje 5 godina od dana zapošljavanja, osim slučaju opravdanih i objektivnih izvanrednih okolnosti, čime kupac dužan izvijestiti grad. To ne znači da on može to napraviti bez bilo kakvih konsekvenci. Znači, ova odredba će se ugraditi u ugovor. Ukoliko bi on postupio suprotno ugovoru, odnosno bez opravdanih okolnosti to napravio, raskinuo bi se ugovor. Nadam se da je to odgovor na pitanje. Ali ja počeo koncipirati. Ali to je znači cilj odredbe. Hvala vam lijepo, dajemo ovu točku na usvajanje. Tko je za? Protiv? Ova točka usvajanja, 15 glasova za, 1 protiv, 1 suzdržan. Idemo na drugu točku, vječno pitanje, imam Birani Tisak, Marina, Davor, Beber, Mrnjavac, Tica i Gosta. Pa evo, bit će oba upućena, vjerojatno će odgovoriti na to naš dogradonačelnik Čačić. Prvo pitanje je vezano, već i ranije prije ovih zadnjih velikih kiša, imao sam od građana upite vezano za šetnicu uz Krku koja se radi. Nisu ni prije kiše bili zadovoljni, jedan nije dovršena, to priznajem, ali nakon kiše ukazali su se veliki nedostaci, dakle odronio se dio i mogli ste i čitati o tome i vidjeli ste sami sigurno i tako dalje i u najboljem stanju. Dakle, zanima me da li će neko snositi posljedice za to, u kojem je stanju i tako dalje. A drugo pitanje, isto tako smo mogli čitati da je dogradonačelnik, na čemu mu čestitam, dobio još jedan posao, pa građani su zabrinuti da li ćete vi to sve stići.
Dakle, i predavati u Zagrebu i biti dogradonačelnik, voditi brigu o projektima. Na kraju krajeva na čelu ste stožera. Ja vam čestitam na svemu tome što to radite, ali eto, malo upoznate građane sa svime time o čemu se tu točno radi. Hvala. Poštovani kolega, zahvaljujem na oba dva od ovih pitanja. Naime, za šetnicu znam da su neki od vaših članova podigli buru oko toga kako to da je šetnica potonula, odnosno kako se našla ispod rijeke, ispod razine vode u rijeke Krke. Pa evo da, već sam nekoliko puta o tome govorio i medijima, pa da evo i vas, a i opću javnost upoznam s tim projektom. Znači tu nema nikakve greške, ovo je po projektiranom načinu, znači ovo je projektirano na ovaj način. Hrvatske vode, prva ideja je bila da se ona šetnica digne iznad razine 100-godišnjih voda i to Hrvatske vode nisu dale zato što je ono područje gdje je poplavilo, to je u biti retencijsko područje rijeke Krke i kad bi se tu digao nasip i ta šetnica onemogućila izlijevanje rijeke Krke, onda bi se Krka izlila u grad. Tako da to nije moguće. Jedini način je bio da se ovo napravi na ovaj način. Znači, Hrvatske vode su dale uvjet da se razina šetnice ne smije dizati nimalo, nego da ona mora biti u razini postojećoj i to je i napravljeno, po pravilima. Zašto je ovako ona dizajnirana? Upravo zbog toga, znajući da će se to desiti, projektant je predvidio, ako ste vidjeli tamo, šetali ste vjerojatno, s jedne i s druge strane betonske rubnike koji će čuvati da nju voda ne odnese. Da ne znam kakva voda naiđe, nju ne može odnijeti, to projektant garantira. Treća stvar je, taj objekt još nije preuzet, on je još uvijek u izgradnji. Jedino jeste vi išli tamo vidjeti kakva je šteta napravljena, znači nekoliko kubika pijeska koje se nalaze na vrhu, koje nije utabinat još jer je u izgradnji, je voda odnijela pored. To će, pošto je to još uvijek pod jurisdikcijom izvođača radova, do negdje kraja 11. mjeseca ili početka 12. računamo ako ne bude kakvih potresa, onda će se desiti, onda će oni to znači dovesti po projektu. Ne samo to, ima nekoliko recimo onih kocki s kojima, onih kvadrata s kojima je popločavan ovaj betonski rubnik koji su se pomakli, to nije zbog vode nego zbog toga što su oni preko tih rubnika vozili pijesak sa teškim strojem. Znači, projekt je još uvijek u izgradnji, nema potrebe dramatizirati ovako, vidio sam po medijima i po društvenim mrežama nekakve komentare od stručnjaka koji su to komentirali kako je to nekakva katastrofa. Eno, prošetajte sada, tamo možete slobodno prošetati, znači ništa nije uništeno sa ovom poplavom. Činjenica je da će do poplava dolaziti i to je poznata činjenica i tu je i prije bio put koji je isto oštećivan i koji je isto popravljan kad velike poplave dođu i unište ga, tako će biti sa šetnicom. Što se tiče ovoga drugog dijela pitanja, tako isto su te vi bili zabrinuti hoće li gradonačelnik moći obnašati dužnost gradonačelnika, on je naime volonter cijelo vrijeme od početka. Hoće li moći obnašati dužnost gradonačelnika i istovremeno održavati predavanja na veleučilištu i ima li kakvih problema jer se obnašaju dužnost kako je planirano, znači postižu se isti rezultati. Evo ja ovdje moram vama reći, ja nikuda ne idem iz Knina, moje inače, ja sam rekao i prije, meni politika nije karijerno zanimanje, ja se ne planiram cijeli život baviti politikom. Razlog zašto sam se odlučio baviti politikom je upravo da učinimo nešto dobro za ovaj grad, da provedemo ove projekte, da provedemo ove ideje, omogućimo našim građanima bolji život u gradu Kninu i to ću ja uvijek raditi, pa čak i kad prestanem biti političar, ja ću to i dalje raditi. Međutim, moja karijera je u visokoškolskom sustavu i ja sam uočio priliku, javio se na natječaj i pobjedio na natječaju za izbor u zvanje višeg predavača na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu u Zagrebu. Ja sam ponosan, ja osobno, na to i smatram to kao jedan karijerni skok, moj karijerni skok u onoj mojoj core djelatnosti, to je visoko školstvo. Znači, ne trebate se brinuti, ja ću dalje dobro odrađivati svoje poslove kao što sam i do sad odrađivao i do sad sam ja kao vanjski suradnik radio na nekim visokoškolskim institucijama izvan Knina, tako da evo, s ovim se ništa ne mijenja. Dobar dan svima, lijepi pozdrav.
Imam dva pitanja. Prvo pitanje se odnosi na moj upit koji sam poslala poglavarstvu grada vezano za onaj planirani studij upravljanje gradom ili kako bi se već zvao. Dobila sam danas tek odgovor na pitanja koja sam postavila, sa zakašnjenjem naravno, ali bolje ikad nego nikad. I sad moje pitanje se odnosi na to, s obzirom na ovaj odgovor, kako je moguće da sada u polovici ili kraju 10. mjeseca kažete u odgovoru da se još ne zna, odnosno da naziv studija nije definiran, da se odlučuje između dva prijedloga upravljanje gradom ili upravljanje javnim sektorom, da je inicijativa išla od grada Knina prema Pravnom fakultetu u Zagrebu, Sveučilišta u Zagrebu, profesor Bežovan, i da se ide sa prijedlogom o ishodima učenja, znači koji se očekuju u tom studijskom programu, a da će se moći upisivati svi oni koji imaju završen trogodišnji sveučilišni ili stručni preddiplomski studij. S obzirom da ste na zadnjoj sjednici rekli da neće se provoditi studij zbog COVID problema, sa pandemijom, pa sad ispada da ovdje ili ste krivo rekli na zadnjoj sjednici razlog odustajanja, ili sad ovdje u ovom dopisu krivo govorite. Mislim, meni je jasno sve, ali nije javnosti jasno, vjerojatno, barem nekima. Mislim, ovdje se očito radi o spinu, o ne znam, ja znam koji je bio cilj, ali obmanjivanje javnosti. To je jedno, znači ne morate mi odgovarati, meni je sve jasno. Drugo pitanje se odnosi na kontejnere u gradu Kninu, odnosno barem kontejner ili spremnik za podzemni spremnik za odlaganje smeća komunalnog mješovitog otpada koji je od 7 dana, nema ni jednog dana da nije zatrpan okolo smećem. Subotom i nedjeljom je zatrpan cijeli od jutra do sljedećeg, odnosno preko sutra, a ovim danima preko tjedna kad se odvozi, onda možda pola sata dok se smeće ne odveze, nakon što se smeće odveze je čisto, a iza toga je ponovo puno vreća okolo. Zanima me kako namjeravate to riješiti. Nije mi jasno zašto se ništa ne poduzima i baš me interesira što namjeravate poduzeti ili ćete pustiti da se narodu u okolnim zgradama potruje što ne bude COVID-a, bit će nekih drugih problema zdravstvenih sa tim smećem. Eto, hvala lijepo. Evo, poštovana predsjednice, nema ga, otišao je vijećnici, vijećnice, zamjenici, pročelnici, službenici i naravno mediji, pošto ovo ne ide ovaj put preko YouTube, imamo problem s nekto sa YouTube kanalom, pa da, možemo pričati. Gotovo, kasno smo, nema veze. U svakom slučaju, evo, ovo što se tiče studija, točno vam je napisano, pa neću ulaziti u raspravu oko toga, znači ništa nije u koliziji s ničim, ali dobro, vaše je pravo da vi tumačite, tako i dalje. A što se tiče kontejnera, i tu ste u pravu, da tumačite ono što želite. Ja ću ovdje na ovom mjestu zbilja poginuti za to da vi to imate pravo. Tumačite. Teatar u gostima, mislim, ne znam, i do sada je bilo sve na sličan način pa se nije događalo,
uspješno odvozimo otpad, zbrinjavamo otpad. S druge strane smo naručili video nadzor, jer i vi ste svjesni šta je posljedica ovoga, što je uzrok ovoga, a uzrok ovoga je u biti što građani ne poštuju pravila. A počet će ih poštovati kad kazne budu 5.000 kuna po prekršaju. Pa onda kad platiš 2-3, jer naš komunalni redar svaki tjedan naplati, ne napiše, nego naplati nekoliko kazni za nepropisno odlaganje otpada i to se mahom za sada odnosi na krupni otpad i otpad građevinskog tipa. I to smo vrlo uspješno doveli pod kontrolu. A što se tiče ovog ovdje, naručili smo video nadzor, jer očito drugačije ljude ne možeš naučiti pristojnosti. Znači ono što smo napravili na vaše uporno inzistiranje je to da smo kontinuirano vršimo provjeru tih kontejnera za koje vi prigovarate. Baš slučajno na kontejneru, isti kontejner koji vi koristite, koristi i naš komunalni redar, pa je zgodno da znamo što se događa. Ili vi imate nekav osobni problem s tim kontejnerom, utvrdili smo da je i sugerirali smo proizvođaču, došlo je do jednog mogućeg problema tehničkog zbog pucanja neke plastike na tome. Novi direktor komunalnog poduzeća, inženjer, pa je analizom došao do toga i to su sanirali i ja mislim da više ne bi trebalo biti tih problema na tom kontejneru, jer na većini drugih nemamo. Imamo ih 10, čini mi se, po gradu. Biće ih još ako Bog da. A što se tiče odlaganja otpada uz kontejner, to zbilja je, ja ne znam, mislim, građani moraju znati da se to još uvijek ne naplaćuje. Znači to se ne naplaćuje, a osim toga i kad se bude naplaćivalo, čini mi se da je 2 kune i 40 po jednom punjenju kontejnera, moraju znati da ako ne budu imali, a imaju ključ, da ćemo mi to vidjeti. Znači sustav će prepoznati da, ne znam, Marko Jelić, ja nemam tako, ja imam kućni, pa zato što imam u kući, a da Marko Jelić niti jednom na svoj ključ nije ubacio otpad unutra u mjesec dana, živi u Kninu. To je nemoguće i dobit će kaznu. Pa će nakon toga razmišljati o tome da li će poštovati pravila zaštite okoliša i pozitivne zakonske propise kako države, tako i grada Knina. Hvala. Hvala lijepo, Marina. Kaže izreka, kad čovjek nema argumenata, onda se spusti na osobne razine. Ja neću se spustati na osobne razine jer imam argumenata. Kao prvo, na prvo pitanje, jednu informaciju svima vama, jer gradonačelnik to dobro zna, ne postoji studij diplomski, specijalistički ili sveučilišni koji traje, ima 60 ECTS bodova, traje 1 godinu, a da se može upisati sa 3-trogodišnjim studijem. Zašto? Zato što to ne predviđa naš zakon, odnosno naš zakon ima 2 mogućnosti, a to je 4+1 ili 3+2, odnosno ukupan broj ECTS bodova u ta 2 studija mora biti 300. Ne može biti manje 60. Jednostavno ne može, po zakonu. Znači, to je čista obmanjivanje ponovo. Ja? A što se tiče ovih podzemnih kontejnera, ovo su floskula za floskulom, jer kažnjavati nekoga što nije niti jednom odložio smeće u mjesec dana, najprije može odložiti 5 puta, što ćete onda, ili 1 puta, što ćete onda, vi ćete kao procijeniti da on nije dovoljno odložio. Što? To je totalna glupost. Znači, nigdje ne piše to, jel? Ima li neki propis koji piše da oni građani koji ne budu svaki dan odložili smeće, da će biti kažnjeni? Ne postoji, niti može postojati. Druga stvar, kameru koju postavite kraj kontejnera će uslikati nekoga ko je stavio smeće pored kontejnera. A šta je sa svim ostalim prostorom u gradu Kninu i izvan grada Knina koji će građani koristiti da bace smeće u prirodu zato što neće da plate 2 kune i 40 po odlaganju?
Znači, moje mišljenje, ja ne branim građane koji ne odlažu smeće u kontejner, dapače, apeliram, odlažite smeće onako kako je propisano. Ali je činjenica da ljudi ne vole plaćati račune i da neće poštivati taj propis ako ga ikako mogu zaobići. A mogu ga zaobići i to vrlo lako. Prema tome, podzemni kontejneri na ključ su zamisao totalnog morona i budale. To niko pametan ne bi stavio u prostor u kojem mi živimo. Jer naš narod nema takvu naviku. I ne možete vi njemu naviku nametnuti apelom, a ne postoji zakonski propis kojim ga možete kažnjavati. I nemojte ovdje, sad nema kamere da nas snima, ali nemojte nas barem ovdje praviti budalama. Hvala lijepa, Davor Ilić. Ja pozdravljam sve nazočne. Ovako, ja sam dobio jednu primjedbu za jedan problem koji se pojavljuje u našem pograničnom području. Riječ je o telekomunikacijskim operaterima. A ja ću citirati gospodina koji mi je poslao poruku. Citirat ću poruku, kaže: neki dan sam bio u Golubiću i u razgovoru s ljudima vidio da imaju veliki problem s roamingom. Računi su im svima astronomski zbog blizine granice i upadanja u roaming, bez obzira koju mrežu koristili. Bilo bi dobro da netko napiše suvisao dopis prema H-Comu i svim mrežama te im skrene pažnju na evidentan problem sa signalom. Želim naglasiti da je čovjek zaposlenik jednog od teleoperatera i u razgovoru sa njim on je sugerirao da bi problem mogao biti u tome što BiH nije dužna pridržavati se EU pravila o jačini signala u pograničnom području, a Republika Hrvatska je. Ja ne znam da li mi imamo nekoga stručnog da ide u rješavanje ili pomogne u rješavanju ovog problema, ali evo, ja sam prenio što je gospodinov primjedbu. Hvala. Pozdravljam se nazočno još jednom. Mislim da je ovo pitanje već bilo predmet rasprave i čak sam prilično siguran da je grad već pisao dopis svim operaterima, a njihov odgovor je išao u smislu da obzirom na broj korisnika tamo postavljanje novoga odašiljača nije isplativ, znači koji bi povećao signal naših operatera. Ova informacija da operateri i njihovi odašiljači koji su postavljeni u Bosni i Hercegovini imaju veću jačinu signala pa se onda šire na naše područje je nešto novo, ali kažem, nama je najmanji problem ponovo ponoviti dopis H-Comu pa ćemo vidjeti što će se očitati. Hvala lijepa, Minjavac. Josip je prvi. Ja sam danas ovu poruku dobio ispred svoje kuće, pa tako ovu vezano za taj signal pred kućom tamo gdje ja stojim. A pitanje ću brzinsko postaviti gradonačelniku ili nekom šaht u Franje Tuđmana gdje se sastaje sa Jelenom ulicom je propao 10 cena. I taka imamo još 2-3 po gradu. A znam ja na to odgovor, nije naša cesta, nismo dužni, ali u našem gradu, pa mi to treba riješiti. To je jedno. I drugo bi zamolio ako se može onaj dio ceste iz Zvonimirove pa do dvorane što koristi zajednica sportova, da se izasfaltira nešto, roditelji dovoze djecu, strašno ružan prolaz i to. Pa da se izasfaltira, da se nastoji da se malo dovede to. Hvala. Hvala na pitanju, gospodine Bebek. Da, točno je ovo sa tim šahtom na kolniku državne ceste. Dali smo već davno nalog komunalnom poduzeću da organizira podizanje šahta, odnosno njegovu sanaciju,
ako već Hrvatske ceste neće to sanirati, mislim da je čak da se radi o šahtu od otpadne kanalizacije, fekalne kanalizacije koje je u nadležnosti komunalnog poduzeća, međutim za sanaciju oni moraju ishoditi suglasnost Hrvatskih cesta i nadam se da će se zaista uskoro to riješiti, stvarno predugo traje. Drugo pitanje bilo je vezano za asfaltiranje prilaza za objekte zajednice sportova. Ja sam do sada izbjegavao to, ali nažalost ovaj puta ću morat će, znači to nema nikakve veze, mislim ima veze sa gradom, ali tu je znači po meni neprofesionalna neodgovornost našeg ugovornog izvođača radova. Znači Cestama Šibenik je dao nalog za to minimalno prije pola godine. Znači ja imam sve mailove gdje sam nekoliko puta ponavljao taj nalog, uvijek je bilo obećanje da se to napravi kad se bude asfaltiralo nešto u blizini. Mislim da je Maja prva spomenula taj problem. Nažalost, oni to nisu izvršili. Ja što mogu, znači, ponovo ih upozoriti na to. Trenutna je situacija da mi imamo ugovor s njima. Sada, da li zbog ovakvih slučajeva i sličnih bilo još nekakvih zakrpi, ne znam, na prilaz za Tomislav ulicu koji nisu bili riješeni prema našim nalozima, jednostavno oni su firma koja ima ugovore, znači ne samo sa gradom Kninom, nego sa puno jedinica lokalne samouprave na području Šibensko-kninske županije, plus ugovore sa Hrvatskim cestama i Županijskom upravom za ceste. Jednostavno oni se ne mogu posvetiti samo izvršavanju naloga grada Knina. Ja to razumijem. Međutim, pojedini nalozi jednostavno se ne izvršavaju niti u primjerenom roku, ne u nekakvom brzom roku, a ne u primjerenom roku. Ovo je najbolji primjer, tako da evo ja sada moram reći, znači da je to neodgovornost i neprofesionalnost Cesta Šibenik. Imali smo sastanak sa njihovim tehničkim direktorom. Znači, ja smo imali primjedbi na izvršavanje naloga od strane na cestarije u Kninu. Gospodin Tisaj se isto osobno uvjerio, znači gdje sam ja bio na terenu sa njihovim voditeljem na cestarije, gdje je bilo dogovoreno, znači odvoz materijala iz Tesline ulice, prošlo je mjeseci i mjeseci, to se nije napravilo, na kraju smo to riješili sa drugom gradskom firmom. Tako da mi imamo važeći ugovor sa Cestama Šibenik, njima je dan nalog više navrata za asfaltiranje tog prilaza, oni to nisu izvršili, kažem, ja što mogu opet ukazati na to, tražiti od njih da to probaju čim prije organizirati, a sad sljedeće godine ne sklopiti ugovor s njima, mislim da bi to bila još gora situacija, jer nažalost nemamo mi u Kninu firme koja bi mogla obavljati poslove koje oni obavljaju, tako da je to nekakav začarani krug iz kojeg u ovom trenutku nemamo izlaza, ali apsolutno stoji, znači vaša primjedba, taj prilaz je problematičan, znači i više od pola godine, a kad je prvi put, mislim, gospođa Maja Deronja ukazala na to, mi smo dali nalog, znači ima minimalno 6 mjeseci od toga, evo, prošlo je 6 mjeseci, znači radilo se tu po Kninu, to još nije napravljeno. Ja sam nekoliko puta, znači, osim mailom i telefonski i osobno ukazivao na to voditelj na cestarije u Kninu, ali evo vidite da nažalost to još uvijek nije riješeno. Tako ja se ispričavam, kažem, je problem koji je u nadležnosti grada, ali mi tu nismo mogli ništa učiniti jer naš ugovorni izvođač nije postupao po našim nalazima. Dobar dan, pozdravljam sve nazočne. Imam jedno pitanje i jedan komentar. Pa evo ja bih isto nešto slično kao i kolega Bebek po pitanju asfaltiranja. Zanima me, postoji li kakva šansa, evo ili dogradonačelnica Perić ili pročelnik Brčina, ako mogu odgovoriti na to pitanje. Dakle, onaj potez iz Vidrićevog, one obale šetališta, spoj sa 7. gardijske brigade, da vam bude jednostavno kod Bičanća, onaj mali potez koji je neasfaltiran. Stvarno su rupe i ružno, do one rampe drvene, ako znate, ako možete se malo dozvati u pamćenju našta. Mislim, znači, dionica nekih, ja mislim, nema ni 100 metara. Ako je moguće asfaltirati, a i apropo ove priče koja bi trebala ići, znači, i sa šetnicom i nastavkom priče o šetnici, bilo bi lijepo da nam je to spojeno. Mislim da to i nisu neka velika materijalna izdvajanja, materijalna sredstva, pa evo, ako je moguće ili planirati u nekim stavkama za buduće, za rebalans ili za neke proračune u budućnosti, mislim da nije neka velika cifra, evo ne znam, vi bolje znate, bolje ste upoznati, pa evo ako je moguće vidjeti nešto po tom pitanju. A drugo je komentar vezano za samu šetnicu. Ja sam imao prijedloge i prije, evo, po struci sam geograf. Poznato nam je svima manje više da je to naplavno područje vezano za ovaj dio šetnice koji je problematičan. Moglo se riješiti na drugi način. Znate kako, kombinirano.
Dakle, veći dio šetnice da bude napravljen na ovakav način kakav je sada, a baš ovi kritični dijelovi, ono na reviru i ovdje gdje uvijek plavi, to je stvarno nemoguće riješiti, digniti drvene stupove kao što imate na Krki ili na nacionalnom parku Plitvička jezera. Znači, na drvenim stupovima se mogla napraviti šetnica da se premosti taj određeni dio koji je kritičan. Pa evo, ne znam sad, to je vjerojatno kasno, a mislim da je dobra ideja i da bi se tako riješio taj problem plavljanja, jer ovako ćemo imati svake godine istu stvar, nažalost. Evo, hvala lijepo. Što se tiče prvog pitanja, asfaltiranje odvojka ulice 7. gardijske brigade prema Bičaniku, da, slažem se, nije to nekakva investicija ako je u pitanju 100 metara, znači, ne znam, 4 metra širine, 400 kvadrata, 150 kuna, puta, znači nekih recimo 70.000 kuna, tako da ćemo to planirati u sljedećoj godini kroz održavanje, obzirom da su sredstva u ovoj godini, nažalost, potrošne, ali evo, zbog ovih kišnih nevremena bilo je puno zahtjeva za popravak ceste, tako da ćemo to sigurno sljedeće godine planirati, nadam se da će biti mogućnosti da se i realizira. Sjetio sam se kad sam malo prije govorio o neizvršavanju naloga od strane cesta Šibenik, evo i gospodin Brnjavac je primjer koji se, da se osobno uvjerio u to, znači vezano za ono ogledalo koje je tražio na jednoj sjednici gradsko vijeće, ali postavili su stup, pa će, ogledalo je stiglo na cestariju, pa se nadam da će ga uskoro postaviti. Mislim, sad se malo šalim, ali evo, nije situacija za šalu, ali no. Što se tiče ovoga prijedloga, bojim se da to današnji tehnički propisi ne poznaju, znači odnosno podizanje radne šetnice na te drvene stupove s jedne strane, s druge strane to ne bi bilo baš dugotrajno rješenje, jer bi to zahtijevalo redovito održavanje, a evo što govori zamjenik Čačić, znači onda je problem pristupa poljoprivrednim strojevima u poljoprivredne površine, tako da ja sam mislim da ćete vi sugerirati da se taj dio šetnice koji će povremeno plaviti, da se umjesto znači završnim slojem pijeska da se poploča. Recimo, to bi možda bilo nekako rješenje, međutim, opet s druge strane odjeli za zaštitu okoliša, znači institucije za zaštitu okoliša nisu dozvole da se kao završen sloj ugradi popločanje betonsko, nego ovaj pijesak. Tako da, ja se ipak nadam da ovih situacija neće biti puno i da ćemo svi mi uživati u korištenju te šetnice u najvećem periodu godine. Hvala vam lijepa. Nemojte zaboraviti tablice. Može, s njime, ispod jastuka mi je.